Zakon koji se izravno tiče više od 300.000 građana još čeka ocjenu ustavnosti. Zadnje što su nam se javili to je bilo 2014. pred kraj, od onda nismo dobili nikakav odgovor, čak niti mi, a niti predsjednica što je podnijela zahtjev. Dok Ustavni sud razmišlja, broj građana u problemu, ali i njihov dug, raste. Krajem siječnja ove godine dosegnuo je brojku od gotovo 37 milijardi kuna. Izvorna svrha zakona jest zaštititi vjerovnike, odnosno one kojima netko nije platio ono što je trebao, no sve se strane slažu da je otišao u potpuno drugu krajnost i da ga treba preispitati. Ministar pravosuđa također najavio, čini mi se, na aktualnom prijepodnevu da su u tijeku pripreme zakona i da će to doći u proceduru. Moramo znati koji su ciljevi zakona postavljeni, jesu li se ostvarili ili nisu. Ja se sjećam da je jedan od ciljeva bio zaštita vjerovnika. Trenutačni zakon, smatraju iz udruge blokiranih, građanima jednostavno ne dopušta da se oporave i vrate dug. Naši su prijedlozi bili na samom početku, recimo što se tiče nekretnine, da se nekretnina nikako ne može prodati u bestjenje, ne može se osobu iz jedine nekretnine van deložirati ni u kojem slučaju, što se normalno čini. Bivša vlada zakon je namjeravala mijenjati. Mi smo pripremili izmjenu ovršnog zakona do zadnjeg detalja. Zadaća je bila s jedne strane bolje zaštititi dužnika, ali i ispraviti nepravilnosti koje su se događale. Meni je potpuno neprimjereno da vas neko ovrši. Vi imate čitav niz troškova i komplikacija zbog tog postupka, recimo vi ste to već platili. U tom slučaju mi smo u tom prijedlogu stavili da bi se trebalo platiti odštetu. No vlada se promijenila i sad mjesecima sve stoji. Iz udruge blokiranih žale se da im je obećano da će sudjelovati u izradi novog zakona, no to se, kažu, nije dogodilo. Oni rade sad na nečemu drugom, na nekom drugom dijelu tog zakona zbog Europske unije. Tako da ovaj ovršni zakon, kad će doći i ako će doći u bilo kakvu promjenu, to ne znamo. Iz udruge blokiranih traže moratorij na ovrhe, ili do ocjene ustavnosti zakona, ili do njegove promjene.